a o podizanju tužbi i kreditnog rejtinga novog zaduženja od 300 milijuna kuna. Butkovićevom projektu na Savi i smeću razgovaram s gradskim zastupnikom Kristijanom Jelićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Evo, idemo mi na prvo ovaj projekt na Savi. Meni je ovako čudna situacija. Kako je moguće da resorni ministar isplanira 5-6 pristaništa na Savi, skelu na Jarunu, spajanje Savice i sa ostatkom grada opet preko Save. Naravno, taj projekt će tek se radi ta ekspertiza za to sve, ali da, kako je moguće da gradonačelnik grada Zagreba za taj projekt ne zna? Pa dobro, to, mislim, nije to ni meni jasno, a nije mi ni drago. Jer, kao što ste sami rekli, to je sad trenutno u fazi priprema projektne dokumentacije. Za to je prema natječaju ugovor dobio IGH. Doduše, istina je da taj projekat, znači izrada projektne dokumentacije, je rok je od 36 mjeseci, tako da tek za 3 godine će krenuti, ajmo reći, ta izgradnja, ali naravno da nije normalno da tu nema komunikacije. Rekao bih, ne samo sa gradom Zagrebom, mislim, to je jedan sveobuhvatan projekt. Na kraju krajeva Zagreb na Savi se već ono ciklično ponavlja, nažalost najviše za vrijeme izbora, a nakon izbora se to vrlo brzo zaboravlja. Mislim, na tom projektu u svakom slučaju bi trebao biti uključen i grad Zagreb, i Hrvatske vode, i Hrvatska elektroprivreda, na kraju krajeva i Zagrebačka županija, pa i Sisačko-moslavačka županija. I na kraju krajeva onaj neki inicijalni plan je bio i plovnost Save od granice sa Slovenijom pa sve do Siska, ali dobro, da se mi sad koncentriramo na sam grad Zagreb. Prvi uvjet da bi uopće bio plovan taj dio Save je izgradnja hidroelektrana. Tu se isto baratalo od 5 hidroelektrana malih pa do 4 velike pa 3 male. Pa zadnja je bila i 10 malih hidroelektrana, koliko god da ih bude, na kraju krajeva i osnovana je još prije 10 godina. Koliko je Pelješki most? Radimo ga već 20 godina, pa evo sad, išto za petog pokušaja uspije. Ovo je isto treći ili četvrti pokušaj da neko nešto radi na Savi. Pa je, ali kad se konkretno stvarno prionilo tom poslu, onda i Pelješki most, svi smo svjedoci, vrlo brzo u principu na kraju bio izgrađen, ali naravno predugo se to ugovaralo, valjalo, par puta je bilo i obustavljeni radovi. Tako i sa ovim projektom Zagreb na Savi, nažalost, još to nije ni započeto. S druge strane, to bi donijelo i veliki benefit i gradu Zagrebu. Mislim, grad Zagreb ima ogroman potencijal na Savi, da ne kažem da je grad Zagreb jedan od rijetkih gradova na svijetu koji bježi od svoje rijeke. Znači, svi gradovi su, centar grada je praktički na rijeci. A da vam ne kažem, osim benefita, svi smo svjedoci zadnjih dana koliko rastu cijena energenata. Po zadnjim istraživanjima i sa 5 malih hidroelektrana, to su neke vrijednosti od preko 600 milijuna eura. A da ne kažem da bi dobili, maknuli bi nasipe i dobili bi preko 350 hektara građevinskog zemljišta, vrlo atraktivnog. I vrlo skupog. Vrlo skupoga, da. Naravno. Ali kako je moguće da resorni ministar ne razgovara s gradonačelnikom? Razgovara je o tramvaju, o tramvajskim mrežama, o prometnicama, a s druge strane planira se jedan projekt koji će u biti Savu napraviti zagrebačkom prometnicom. Jednom od glavnih avenija. Mislim, već sam rekao u početku, naravno da to nije normalno, a i kao što sam rekao, a nije mi ni drago, tko god bio gradonačelnik grada Zagreba, to ipak treba uvažavati i tu funkciju. Nije mi jasno zašto nije došlo do te komunikacije. S druge strane, i sam gradonačelnik je rekao da ima dobru komunikaciju sa ministrom. Tako sastaju se puno puta, ali evo, nikad nisu baš o ovoj temi razgovarali. Gospodin Tomašević je, naravno, u izbornoj kampanji, predizbornoj kampanji, govorio kako se neće zaduživati, kako neće dizati kredite. Onda je digao 1,100 milijuna kuna kredita za non-stop, za nekako plaćanje računa, za održavanje likvidnosti. Sad pod novome izašao još jedan natječaj za tu, ajmo reći, dokumentaciju koja je trebala omogućiti još 300 milijuna kuna dizanja. To je upravo došlo kad je i digo rating se, kreditni rating grada Zagreba.
Pa dobro, da. Mislim, ako je nešto pokazao da zna ovaj gradonačelnik ovih nešto više od godinu dana, to je pokazao da zna PR-ovski djelovati u gradu Zagrebu, ali nažalost u provedbi to puno više, kako mi rekli, u Zagrebu šteka. Iskoristio da ovaj trenutak. Moody's je digao rejting, ali tu moramo biti iskreni, dignuti rejting za dvije razine i Republici Hrvatskoj, a tako i gradu Zagrebu. Što opet s druge strane, i na kraju krajeva i Moody's sam je objasnio zašto je podignut kreditni rejting. Kreditni rejting je iz prvog reda dignuti i Republici Hrvatskoj i gradu Zagrebu radi uvođenja, znači ulaska u eurozonu, i onda naravno to prati i puno manje rizike prilikom zaduživanja. Gradonačelnik je to opet, kako smo rekli, PR-ovski dobro iskoristio, pa evo, čim je Moody's digao, odmah je objavljeno na stranicama, znači u ponedjeljak je objavljeno na stranicama grada Zagreba natječaj za prijave za novo zaduživanje grada Zagreba u iznosu od 300 miliona. Ono jedino što, ajde, što je po meni pozitivno, tih 300 miliona, barem u nazivu, je predviđeno za investicije u gradu Zagrebu kojih doista fali. Ali, naravno, živi bili pa vidjeli. Dizanje kredita ima, ali štednje nikakve nema. Pa štednje, da. Mislim, pa kao što sam rekao, mislim, bila su puna usta štednje. Na kraju krajeva, vi ste rekli na početku, izjavljivali su i da grad Zagreb se više neće zaduživati. Ali dobro, sad se već približava 1,5 milijardi kuna zaduženja u nepuni, odnosno nešto sad malo više od godinu dana vlasti. Ali, naravno, pravdajući se nekim kostorima iz ormara, dugovanjima i nelikvidnošću grada koje je naslijedio. U dobrom dijelu tu je u pravu gradonačelnik, mislim, stanje u gradu Zagrebu je doista bilo pogotovo financijski loše, ali s druge strane mi smo znali, na kraju bili zajedno smo djelovali i u oporbi u prošlom sazivu gradske skupštine, mi smo i znali kako je situacija u gradu Zagrebu, naravno da nismo znali 100%, ali znali smo, ajde, znali smo barem 80% prema tome. Ili nije trebao objavljivati kako se zove takve poteze, jer treba, ako nešto obeća, onda treba ostati dosljedan i truditi se da to barem u većem dijelu ispuni. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.